Tmurno i maglovito jesensko jutro u Vinkovcima. Blagdan je svih svetih, pa sam i ja kao vrlo mnogo ostalih Vinkovčana koji sada žive izvan Lijepe naše potegnio nazad za moju Slavoniju. Ono što je nezaobilazno kad god posjetim moje Vinkovce je moja druga kuća, odnosno stadion HNK Cibalija, nekadašnji stadion mladosti, stadion na kojem gotovo nikada nisam izostao još od sredine 80-ih kad sam utakmice pohodio sa ocem, gledajući naš tadašnji Dinamo Vinkovci, pa sve do 2013. kad sam odselio iz Vinkovaca i Hrvatske i nikad više nisam bio u mogućnosti pohađati utakmice naše Cibalije. Nekome ko nije vezan uz sport i nogomet, možda to je nije lako shvatiti, pogotovo ne nekome tko nije lokal patriota, ali dolazak na ovaj stadion budi uvijek posebne emocije i sjećanja na sve one lijepe, sretne, ali isto tako i tužne trenutke našega kluba, kojih moramo priznati ima podosta. Pokušavao sam ja kasnije otići na utakmice Bundeslige i tako dalje i pokušao se vezati uz te klubove, ali ovaj stadion i ovaj klub nitko i ništa neće moći ikada zamijeniti. Što najviše volim je prošetati terenom, kao što to sada upravo činim, ili jednostavno sjesti na tribinu i uživati. Samo mir, tišina i moja Cibalija. I njenih 100 razno raznih filmova u glavi koji se vrte pred očima. Doći u Vinkovce, a ne doći na ovaj stadion za mene je nemoguća misija i svetogrđe. Da se malo vratimo ipak u povijest i kako je ovaj stadion sagrađen. Nakon 15 godina postojanja kluba, polovinom 1961. godine odlučeno je da će se graditi novi stadion za Dinamo Vinkovci, koji su tada igrali na obližnjem stadionu Lenije. Jednu od važnijih uloga je imao Mika Blažanin, koji je unatoč financijskim poteškoćama izgurao izgradnju do samoga kraja. Otvorenje stadiona pred 15.000 gledatelja bilo je 25.5.1963. u čast proslave Dana mladosti po kojem je stadion i dobio svoje prvotno ime. Stadion je zadržao takav izgled sve do povijesne 1982. godine. Dinamo Vinkovci je tada po prvi puta u svojoj povijesti postao prvoligaš, pobijedivši Čelik iz Zenice 5-0 u Vinkovcima pred više od 15.000 gledatelja. Broj gostiju iz Zenice također nije bio zanemariv, njih se okupilo oko 2000. U ljeto 1982. i uoči prve prvoligaške sezone započela je izgradnja istočne tribine koja ipak nije bila završena do početka nove sezone. Tako da su neki hrabri i uporni ljudi usudili penjati i na polu izgrađenu tribinu i odatak gledati domaću ekipu. Na prvoj utakmici Dinama Vinkovačkog ugošćeni su romantičari sa Karaburme, to jest OFK Beograd. I Dinamo je pobijedio sa 2-0. Dinamo se u prvoj Jugoslavenskoj ligi zadržao 5 godina, nakon čega je užasnom nepravdom izbačen iz lige administrativnim putem. Za vrijeme igranja prvoligaškog nogometa protiv klubova Velike četvorke, gdje spadaju Dinamo, Hajduk, Crvena zvezda i Partizan, nerijetko se okupljalo između 15 i 20 tisuća gledatelja. Sredinom 1990. klubu se vraća ime HNK Cibalija. Tijekom 2003. godine postavljene su i stolice na stadionu, a 2008. reflektor i tartan staza. U proljeće 2018. godine stadion je u sklopu priprema za domaćinstvo završnice Hrvatskog nogometnog kupa detaljno uređen. Na zapadnu tribinu postavljene su nove stolice, a stare su premještene na sjevernu, južnu i dio istočne tribine, to jest svuda gdje su prije bila stajaća mjesta. Tako je ukupni kapacitet stadiona nešto smanjen, no povećan je broj sjedećih mjesta s dotadašnjih približno 6.500 na približno 8.200, što je dovelo do toga da je kapacitet današnjeg stadiona na oko 9.000 do 10.000 mjesta.